Dobar vam dan u Planeturi. Četvrtak je i počinjemo sa županijskim temama. Naša središnja tema u županijskim temama je obilježavanje Nacionalnog dana hitne medicine koji će se prigodnim aktivnostima obilježiti u Rijeci sutra. A naše gošće su liječnice, ravnateljica Zavoda za hitnu medicinu Primorsko-goranske županije Senka Kajčić. Dobar dan. Dobar dan vama i svim vašim gledateljima. I voditeljica medicinske djelatnosti Zavoda Slađana Srdoć. Dobar dan. Evo, vama i svim gledateljima. Čestitke uz Nacionalni dan koji se inače obilježava 30. Hvala. Travnja u cijeloj Tako. Hrvatskoj. Pitaću vas što je njegova svrha i smisa obilježavanja tog dana. Pa Nacionalni dan hitne medicine se obilježava od kako je 2013. godine Hrvatski sabor donio da se obilježi Nacionalni dan hitne, kako bi se u principu hitna približila i pokazale sve one stvari koje hitna obavlja, odnosno sve čime se hitna bavi. Nakon te 2013. godine postoji u svakoj županiji, odnosno u svakom županijskom svaki županijski zavod jednom godišnje dobije priliku da bude centralno obilježavanje tog nacionalnog dana. To će biti ove godine u Brodsko-posavskoj županiji, gdje su pozvani svi županijski zavodi i ove godine će to biti obilježeno sa pokaznom vježbom u zbrinjavanju masovnih nesreća. Zavod za hitnu medicinu Primorsko-goranske županije će taj dan obilježiti sutra, kako ste rekla, i to prigodnim aktivnostima na trgu 128. brigade Hrvatske vojske u vremenskom periodu od 10 do 12 sati, da bi mogli pokazati ljudima što mi u stvari sve radimo. Evo, a prije nego što vi sutra pokažete što radite, vi ćemo danas malo ispričati što sve radite. Evo, to nam je prilika da malo i predstavite i zavod i svoje da. Kolege. Ono što bih htjela pojasniti svim gledateljima, da mi radimo u Zavodu za hitnu medicinu Primorsko-goranske županije, da se radi o van bolničkoj hitnoj, odnosno to da, je ona zgrada na Podmurvicama, tako je, da približimo, to je da, zgrada gdje se vozila. Nalazi naš administrativni dio i prijavno-dojavna jedinica, ali zapravo naša ambulanta, naše radilište, to su kola hitne pomoći. To su vam ona žuti kombi koji su uglavnom svi isti i kad vi nazovete 194 ili bilo tko 112, ako je potrebna intervencija, oni će prebaciti na 194 u županijski centar i onda mi izlazimo van. Ono što svakako bih htjela pojasniti čak i medicinskim djelatnicima, kao što sam malo prije rekla, da ljudi ne znaju da to nije bolnica, nije KBC, nije lokalitet Sušak ili lokalitet Rijeka. Dakle, vozila ne kreću sa Sušaka, nego to vozila, su Podmurvice. Kao tako je, vozila kreću u tom trenutku gdje se nalaze. To može biti Sušak, to mogu biti Podmurvice, ali isto tako može biti Hreljin, Grobnik, Srdoči. Mi smo stalno negdje. I ima nas u cijeloj županiji, kad vi nazovete, da li vi zovete iz Čabra, Cresa, Lošinja ili iz Rijeke, vi ćete uvijek dobiti jedan županijski centar gdje se javljaju dispečer, odnosno disponent regulira i gleda gdje se kola nalaze i najbliži tim koji je tamo će doći. Postoje svakako određeni kriteriji, da li je to crveni kriterij, žuti kriterij ili zeleni kriterij što se tiče hitnoće. Dispečeri su također liječnici? Da, liječnici i medicinski tehničari. I jedni i drugi. Ono što nam svakako predstoji, to je sezona, nedostatak kadra i sve ono što nam ide, ali zapravo smo dobro organizirani i ljudi kad nazovu 194, oni niti ne znaju gdje dobiju. Često puta vam, ne znam, možda zovu s Raba i počnu objašnjavati. Ono što je najvažnije je reći gdje se taj pacijent
nalazi i da li ta pacijent pri svijesti, da li diše, to su prave hitnoće i cilj je da naša kola čim prije dođu do tog pacijenta. Evo i upravo i gledamo vaša vozila, to je bila mislim na jednoj primopredaji, evo nadam se da ih naši gledatelji svi mi nećemo gledati nekako iznutra. Ono organizacijski je vama zapravo jako težak zadatak s obzirom da su vam ispostave i po otocima i po Gorskom kotaru. Tako je. Osim ispostave u Rijeci imamo još 9 ispostava, a to su, s obzirom da imamo, ja bih ih nazvala subregije, imamo otoke Rab, Lošinj, Cres i Krk, gorske ispostave Vrbovsko, Čabar i Delnice i u ovom primorskom, odnosno priobalnom dijelu Rijeka, Opatija i Crikvenica. Ono što je uvijek izazovno, a to je da kad tim dobije intervenciju, tog pacijenta treba zbrinuti. Naravno da je dostupnost samog dolaska do bolnice ako pacijent treba doći je različita ako se radi o pacijentu koji živi na Lošinju, u Čabru i u Crikvenici ili u Rijeci, ali opet s druge strane tim hitne pomoći će najbrže moguće doći do tog pacijenta iz te ispostave u koju se zvalo, odnosno najbliži slobodni tim će doći do pacijenta. I ono što je cilj, da u više od 80% u gradskim središtima ekipa dođe unutar 10 minuta za sve crvene intervencije, te unutar 20 minuta u ruralnim područjima za crvene intervencije. To je, tražimo nekakav prosjek, tome težimo. To bi bilo idealno. S obzirom da smo velika županija i da su nam udaljenosti, ako gledamo do Raba ili Lošinja, 120-130 km, odsječeni od kopna, vrlo, vrlo izazovno. Izazovno. Često je za otoke potrebno dizanje i helikoptera. Evo i nedavno je bila jedna nesreća na Rabu, gdje su zapravo 3 pacijenta trebala biti zbrinuta helikopterom, a mogla su samo 2. Da, često puta mi dignemo helikopter, odnosno kad su hitnoće, helikopter nam je stvarno velika pomoć. Ono što nam je najveći problem, to su zimski uvjeti, najčešće bura. Kad je problem i trajekt i helikopter. Tako da je to onda vrlo izazovno za te udaljene ispostave gdje oni moraju opskrbiti pacijenta na nekakav način do prve mogućnosti da ga prevezu u bolnicu. Evo, koliko često je zapravo helikopter? Nekako možda ga vidimo, ali ne idemo za tim. Pa često, gotovo pa svakodnevno. Ono što ljeti sigurno puno češće nego što je to zimi, jer jednostavno broj stanovništva se enormno poveća preko ljeta. Ali svakako zimi nam je puno izazovnije upravo zbog tih meta uvjeta. Kad je bura, onda potpuno smo odsječeni, odnosno i Lošinj i Rab. Čak i ne toliko Lošinj koliko Rab kad puše. Ili Krk isto tako kad je zatvoren most. Svakako se snalazimo se kako možemo. Dok je ova morski problem i bura, Gorski kotar je vjerujem problem i sa snijegom. Imate li kvalitetna vozila? Neki put znam da idete i prije ralice, odnosno di ralica još ni ne stigne u tom trenutku. Uz pomoć, znači uz sufinanciranje našeg osnivača Primorsko-goranske županije, kupljena su 2 vozila za 2 džipa koja onda u tim zimskim uvjetima budu stacionirana u gorskim ispostavama, koja mogu doći i bez obzira na snijeg do svih tih pacijenata. Dobro, to je dobra vijest. Evo, tko čini tim? Imamo u našoj županiji timove 1 i timove 2. Tim 1 čini liječnik, medicinska sestra, odnosno medicinski tehničar i vozač, i tim 2, 2 tehničara, odnosno medicinske sestre. Rijeka, recimo, ima 3 tima, Crikvenica ima 1 tim 1, tim 2. U ljetnim mjesecima pokušavamo taj tim 2 sa 2 tehničara pretvoriti u tim 1, da to bude i liječnik, tako da je opskrba, odnosno pacijenata, puno bolja. Da li ćemo ove godine uspjeti? Nadamo se, jer je strašan deficit medicinskog kadra i liječnika i medicinskih sestara, odnosno tehničara. Nekad je to bilo u ovim možda udaljenijim mjestima na otocima i Gorskom kotaru, danas je sad to... Sad je čak i u Rijeci. U Rijeci. Da. Dakle, trudimo se čim više da
odnosno da imamo bolje uvjete i naravno svi naši djelatnici što jako puno radimo na edukaciji. Pokušavamo da čim više budu educirani, jer to nije jednostavan posao, funkcioniranje nam je ponekad teško, to dolaze mladi neiskusni liječnici sa fakulteta i naravno da se na edukaciji jako puno radi i da je to itekako važna karika naše hitne pomoći. Da. Evo, vi ste obje specijalistice hitne medicine. Kakav je interes danas studenata za baš ovom specijalizacijom? Pa interes nije velik, jer hitna nije atraktivna specijalizacija. Hitna je vrlo specifična, vrlo stresna i nikad ne znate što će vas taj dan dočekati na vašem radilištu. Vi se možete taj dan, s obzirom na sad županijski ustroj i da najbliži tim odlazi, bez obzira što radimo u Rijeci, možemo imati intervenciju na području bivše općine Opatija, na području Crikvenice. Znači, put nas može odnijeti gdje god. Stresno je, izuzetno stresno, posebno kad se radi o intervencijama sa djecom. Bez obzira koliko se ima i znanja i iskustva, to su intervencije koje uvijek ostanu negdje. Ljudska nekakva tako je, reakcija. Ljudska da. Reakcija. I uz sve to, rad na terenu je fizički zahtjevan, tako da većina kolega se ipak odluči uzeti nekakvu specijalizaciju gdje neće cijeli život provesti u kolima, nego će, ajmo reći, biti pod krovom. Jer ovdje je sunce, bura, kiša, koji god vremenski uvjeti, mi smo tu i moramo odraditi. Evo, zašto ste se vi onda odlučili? Da li bi opet to izabrali ili neku ipak pod krovom? Evo, baš sam i danas komentirala da je to bilo sasvim slučajno. S obzirom tako, najčešće bude. Najčešće. S obzirom da na fakultetu nisam se toliko susrela sa samom hitnom i to je ono što je velika šteta, jer je pomoći čovjeku koji je u velikoj nevolji je izuzetno lijepo i bez obzira na sav stres kad se odradi uspješna reanimacija ili nakon nekakve teške prometne nesreće kad se uspije spasiti nečiji život, sav onaj stres, sve ono loše, onaj vaš trud, sve to, ja bih rekla, ta uspješno određena intervencija poništi. I nakon, sad kad bi ponovo išla razmišljati, vjerojatno bi to izabrala ponovo. Vi? Isto tako. Ja sam sasvim slučajno došla na hitnu. 95. je puno teže bilo naći posao. I kad sam dobila posao, uopće nisam bila ni svjesna što je to hitna, ali s godinama to zavolite i vjerovatno ovo što je rekla kolegica, vjerovatno da sad opet idem, vjerovatno bi opet izabrala hitnu. S vremenom vam to jednostavno, ne mogu reći, uvijek je stres kad su to zahtjevne intervencije, ali s vremenom se vjerovatno navikneš i sa godinama iskustva. Zapravo, na kraju dana shvatiš da je to lijep posao kad sve to odradiš. Često puta nama pacijenti koji nisu svjesni, koji svako za sebe misli da je hitan. Naravno. Ako vas boli uho, vama je to hitno. Ali zauzimaju naše resurse koji zapravo nisu hitni. Često puta je tim pacijentima pojam hitne ambulanta. Ne znam, dođu pred vrata i to dijete ili osobu boli grlo, uho i želi da pregledate. Za to vrijeme stvarno može biti poziv da netko ne diše, utopljenik ili ne znam što. I to je prava hitnoća. I to ljudi, jednostavno teško im je shvatiti što je hitna pomoć. To nije zgrada, mi ne radimo u zgradi. Mi smo van bolnička hitna. Kad taj netko ne može doći na hitnu, nego mi idemo njemu. To je velika, velika razlika. Vi doslovno odlazite na kućni prag, zbrinjavate dakle, na licu mjesta i u vozilu. Tako je. Znači, to je radno mjesto. Tako je. Naše radno mjesto su domovi ozlijeđenih ili oboljelih ljudi, ceste, javne površine. Znači, sva ona mjesta koja nisu bolnica, ja bi to tako nazvala. Znači, možemo reagirati svugdje. Da. Ali vjerujem da vjerojatno je bilo i slučajeva kod vašeg kolega da to zaista nije posao za svakoga, da možda i kad ga netko počne raditi shvati da nije, jer to su i brze odluke, nekakve brze reakcije i konstantan stres. Je, jer ne odlučuješ stres, o ne znam čemu, da, nego tako zapravo je. I mladi kolege koji dođu, oni nemaju koga tamo pitati.
sretni su ako je tamo uz njih netko koji je malo iskusniji, ali zapravo moraju biti vrlo brzi u donošenju odluke i odlučiti se što napraviti, gdje s tim pacijentom, kako reagirati. Teško je, nekad je. Teško je, nije baš jednostavno. Obje ste radile na terenu, da. Jeste bile i dispečeri ili je to posebno? Sve. Sve. Ali evo, možda da budemo i korisni, da damo našim gledateljima i savjet, iako vjerujem da kad se događa takva situacija, teško da će se sjetiti ovog našeg razgovora, ali što je važno kad nazovu vaš broj za reći? Evo, znači, za početak, broj hitne medicinske službe je 194. I sa bilo kog mjesta u županiji, kad se pozove taj broj, dobit će se prijavno-dojavna jedinica u Rijeci i dispečera koji će koji mora doznati od osobe što se dogodilo. Ono što se puno puta zna dogoditi, a to je dođite brzo, brzo, mi smo tu, dođite. Kako? Da ne izgovaraju. Ne izgovaraju sve. Znači, moraju biti suradljivi. Ako nam neko kaže da se osoba srušila i da ne reagira, u tom trenutku naši dispečeri to shvaćaju kao intervenciju najvećeg stupnja hitnosti. I u tom trenutku oni govore kolegi disponentu koji će poslati najbliži tim da uputi kola. A za to vrijeme onda naš dispečer uzima dalje podatke. Znači, ne znači da će se tim uputiti tek nakon što se razgovor završi, mm-hmm. nego se to odvija paralelno. I zato je nužno potrebno da pozivatelj kaže sve one podatke koji se od njega traže da bi na najbrži i najlakši način došli do pacijenta. Ono što se još može dogoditi, naši dispečeri mogu voditi i reanimacije putem telefona. Znači, objašnjavati cijeli postupak, i ako imamo pozivatelja koji je voljan slušati i pratiti upute, onda može i pozivatelj napraviti puno toga do dolaska hitne. Evo, vjerujem, u zadnje vrijeme je dosta toga usmjereno, bit će o tome riječi sutra na Korzu, upravo to, educirati građane da oni su nekako u stanju pružiti tu prvu pomoć. To je osoba koja je uz pacijenta, koji izgubi svijest, kojem prestane disati, koji nema pulsa, itekako je bitno da masira to srce, jer te minute su najvažnije do dolaska našeg tima. Često puta smo mi negdje. Treba nam 3 minute, 5 minuta, 7 minuta, ali osoba koja je pozivaoc, ako je voljna surađivati, najčešće su vam to najbliži članovi obitelji, ako slušaju, ako se smire i ako pokušaju masirati srce i slušati dispečera koji daje upute, će napraviti jako, jako puno, odnosno moguće spasiti život toj osobi. Srećom, danas je sve više automatskih defibrilatora i sve više ali opet ljudi, s njima treba znati rukovati. Treba. Sve naravno. Više je ljudi i educirano. To su vam na nekakvim mjestima tipa aerodroma, neki hoteli, gdje se kreće velik broj ljudi, možda placa ili negdje, gdje netko ipak mora biti educiran da bi to napravio, ali često puta može se spasiti život. Evo, sutra na Trgu 128. upravo evo, pozivamo naše građane da zastanu kad budu hodali. Evo, moći će čuti korisne informacije. Tako je, definitivno moći će čuti korisne informacije. Ono što će biti, mi imamo i naše letke na kojima je opisano koja su to hitna stanja, koje su to prave hitnoće koje obavlja izvanbolnička hitna medicinska služba. Isto tako će moći vidjeti način na koji se radi osnovno održavanje života i korištenje automatskog vanjskog defibrilatora. A ono što smo još dogovorili, znači, mi sa osnovnom školom Nikole Tesla unazad nekoliko godina provodimo projekt SOS za život, gdje se učenici viših razreda osnovne škole educiraju baš za pružanje osnovnog održavanja života uz korištenje automatskog vanjskog defibrilatora, i one će sutra biti tamo i demonstrirat će sve ono naučeno. Tako da bilo bi lijepo da
ljudi definitivno zastanu i da vide što radimo. Evo, znači sutra od 10 do 12. Da, tako. Ja bih navela jedan primjer koji me ostao jako u sjećanju i koji zapravo sam bila jako sretna. To se dogodilo ovo ljeto, 23.8. na granici na Pasjaku, kad je bio poziv da mlada osoba ne diše i da je bez svijesti. Mi smo krenuli iz Opatije, bili smo najbliži tim, ali do Pasjaka je nama trebalo dosta dok dođemo. Tamo se slučajno našao anesteziolog koji je opskrbio tog pacijenta i dva vatrogasca, Talijani, koji su jako dobro masirali. Radilo se o osobi 83. godište koja je nakon mjesec dana izašla iz KBC-a Sušak i pri punoj svijesti sa ugrađenim defibrilatorom i zapravo jedan život je spašen. To mi je bilo toliko, toliko jedno lijepo iskustvo. Tako sam bila sretna kad sam čula da je nakon mjesec dana izašao iz bolnice živ i zdrav. Da, i zdrav. Da. Evo, nadam se da će takvih slučajeva biti što više. Kakav vam je danas bio dan na zavodu? Kakvi su bili pozivi? Pa imamo jako puno posla. Telefoni zvone non-stop 194 i svakako bi ljudima koji pozivaju hitnu rekla da 194 nije linija za davanje savjeta. Dok vi ili zaista mi dajemo... Zaista za hitnoće. Da, zaista za hitnoće. Dok mi dajemo savjet, možda će nekom drugom zbilja ovisiti život. S tim ćemo i zaključiti. Hvala vam još jednom na dolasku, sretan vam vaš dan i vidimo se sutra. Hvala vam lijepa. 128. brigade. Hvala vam. Mi nastavljamo dalje. Ako je spremna, pogledat ćemo reportažu iz Stare Sušice, gdje je počeo dvodnevni program obilježavanja 20 godina Hrvatske zajednice županija, a kojemu je ove godine domaćin Primorsko-goranska županija. Obilježava se 20. obljetnica Hrvatske zajednice županija. Župan Zlatko Komadina u Staroj Sušici je kao prvi predsjednik Hrvatske zajednice županija dočekao svoje kolege župane. Ovdje smo u Gorskom Kotaru, zelenom srcu naše Hrvatske, gdje smo prezentirali Centar za poljoprivredu koji ovdje se nalazi i našu priču o vuku, risu i medvjedu u ovom interpretacijskom centru iza nas. Tako da želja nam je bila još pokazati brod na Kupi, muzej Gorskog Kotara, ali to ćemo neki drugi put. Mogu samo reći da sam stvarno sretan da sam došao ovdje, jer prolazeći od, izašao sam u Ogulinu praktički na autoputu i prošao sam cijelim ovim putem i ušao u Primorsko-goransku županiju, stvarno jedan divan kraj, a s obzirom da sam i riječki zet, malo znam ovaj drugi dio. Evo, želim vam svako dobro i čestitam vam na svemu ovom što činite. Ljepota je u tome kada Slavonac ili Zagorac kaže, joj Bože, jeste vi sretni Dalmatinci, na moru ste. A vjerujte mi da i mi na moru kažemo, jeste vi Gorani sretni, nalazite se u Gorskom Kotaru. A priča o Gorskom Kotaru nije potpuna bez vuka, medvjeda i risa, odnosno centra velike zvijeri. Projekt je to vrijedan 1 milijun kuna, a sufinanciranje od strane Europske unije od 85% od ukupnog iznosa. Mi smo svoja vrata otvorili 21. godine u 7. mjesecu i moram reći da je u godinu dana bilo 10.000 posjetitelja, znači na godišnjoj nekoj razini mi bilježimo zaista dobar posjet. Ono što je nama još draže od svega, da se u okviru projekta zaposlile dvije osobe i to za stalno. Domaćini su goste dočekali sa obiljem domaćih proizvoda. Ovom prilikom smo prezentirali gospođe Marice Frančišković, njezine sireve, naša jedina preostala velika farma koja proizvodi mlijeko i od mlijeka naravno prerađevine. Tu su i razne druge suhomesnati proizvodi od jelena, vepra i tako dalje. Znači, od ovih ekipe što živi u ovim šumama. Ima tu raznih destilata i pića koje proizvode naši Gorani. Današnji uzvanici imali su prilike upoznati se i sa radom Centra za poljoprivredu i ruralni razvoj Primorsko-goranske županije. Jedan je također od primarnih djelatnosti naše ustanove, razvoj i zaštita autohtonih proizvoda, gdje naglašavam kolekcijske nasade koje imamo na otoku Krku, kolekcijski nasad vinove loze, kolekcijski nasad maslina na otoku Cresu. Imamo nekoliko zaštićenih autohtonih proizvoda. Evo, nedavno smo imali ovdje u Staroj Sušici promociju zaštite meda Medona. Susret župana nastavlja se sutra u Opatiji, gdje će im se pridružiti i predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković, te u popodnevnim satima u Novom Vinodolskom, gdje će uslijediti posjet vinskoj kući Pavlomir.
U nastavku gledamo dvije reportaže, Županijska škola plivanja u Delnicama i prijem Leone Popović i Matije Legovića u Županiji. Iza Leone Popović i Matije Legovića uspješna je sezona, a vrhunac nakon napornog rada stigao je u trećem mjesecu. Bili smo ponosni i veseli i na, pogotovo za vaše drugo mjesto, jer je to drugi rezultat poslije Janice Kostelić zajedno sa našom Anom Jelušić, tako da se evo svi zajedno veselimo tim divnim rezultatima. Za Matiju mogu reći da evo i po i čitava sportska javnost vas već naziva sportskim čudom što se tiče biatlona. Leona Popović dolazi iz Sungera, a Matija Legović iz Brod Moravica. Dolazite iz malih goranskih mjesta, ali velikog srca. I drago mi je da smo, bare nadam se, koliko mogli pomogli oko uređenja te sportske infrastrukture, što na Platku, što u Mrkoplju. 17-godišnji biatlonac je na zadnjem svjetskom juniorskom prvenstvu u Kazahstanu osvojio srebro u disciplini sprint, te broncu u disciplini pojedinačno. Sezona je bila vrlo uspješna, zapravo. Trenirali smo većinom izvan zemlje, ali eto, sa puno truda nekako. Leona Popović, članica ski kluba Rijeka, završila je sezonu kao šesta slalomašica svijeta, a zatim sve potvrdila i naslovom državne prvakinje. Odlična završnica s drugim mjestom, ali cijele sezone sam se stvarno dobro osjećala. Dobro sam se skijala, sve su to bili, ja mislim, dosta dobri rezultati. Možda mi je to postolje već nekad i prije izmaknulo, ali ono, stvarno, kažem, osjećala sam se super, skijala sam se super, odlično smo radili i na kraju se taj rad, ajmo reći, naplatio. Mislim da će me još više motivirati i kroz kondicijsku pripremu i samu skijašku pripremu, tako da ono, evo, stvarno se ja već sad veselim sljedećoj sezoni. Sad je trenutno malo duži odmor i krajem 5. mjeseca idemo na glečere. I nakon toga već onako dosta ozbiljnija kondicijska priprema i treninzi za sljedeću sezonu. Bilo je super na treningu na Platku. Drago mi je da smo uspjeli ono iskoristiti taj period dok smo doma opet za neke treninge i stvarno je ovo super osjećaj. Nadam se da ćemo možda sljedeće godine uspjeti malo više potrenirati, jer evo, stvarno bilo je super. Na bazenu Doma sportova u Delnicama krenuo je projekt Županijske škole plivanja u koji se uključilo 15 učenika neplivača, polaznika drugih razreda osnovne škole iz 5 goranskih škola. Malo znam, ali ne znam još skroz. Jesi već nešto naučio? Da, malo. Znam nešto malo plivat i nekad se prestrašio, nekad vode u dubokome. Jesi sad malo manje bojiš? Da. Učila sam ovako, da tako. Ovo mi je prvi put da sam u bazenu, inače se kupam u jezeru i moru. A znaš već pliva? Da, jako sam sretna. I bi došla ponovo? Da. Projekt je pokrenula Primorsko-goranska županija za učenike drugih razreda svih osnovnih škola kojima je osnivač, a sa školom plivanja prvi su prošli tjedan na bazenima Kantrida krenuli učenici osnovne škole Čavle. Svi učenici drugih razreda će proći obuku plivanja u iznosu od 10 sati. Jedna velika skupina ljudi je u njihovoj podršci, od instruktora, spasioca, kineziologa. Sve to financira Primorsko-goranska županija, znači od prijevoza, dolaska, odlaska djece sa 80.000 eura. Cilj projekta je smanjenje broja neplivača među školskom populacijom. Djeca ovdje uče plivati, uče vještine plivanja i nakon čega prelaze na sportove u vodi, različite sportove u vodi. Nakon toga uče životne vještine koje su potrebne kada su ili uz more, ili u moru, ili uz bilo koju vodinu površinu. Ovdje su najčešće rijeke gdje oni plivaju. Osim na delničkim i riječkim bazenima, projekt će se provoditi i u moru. Veseli me što je županija pokrenula ovaj program jer je to važno u smislu ne samo rasta i razvoja, jer plivanje, znate, sami po sebi je jako dobar sport za rast i razvoj, ali važno je da djeca nauče biti samostalni na vodi, bez obzira da li će ići na bazen, na more, nauče se samostalnosti, nauče plivati i puno su sigurniji. Djeca su tijekom škole plivanja podijeljena u dvije kategorije, one koji nisu sposobni održati se na vodi i one koji znaju osnove.
Prvenstveno je za prvi dan važno da razbijemo taj strah, strah od vode. Zapravo dosta djece ima strah od vode, odnosno uranjanja glave u vodu, puhanja zraka na nos itd. itd. Ajmo reći da je to prvi korak, prvi strah koji trebamo razbiti. Brojke u gradovima gdje je ovaj projekt već proveden ukazuju na to da preko 40% djece drugih razreda osnovnih škola ne zna plivati, stoga je ovaj projekt i više nego potreban. Na postamentima na Korzu do 2. svibnja možete pogledati izložbu ilustracija autora Vedrana Klemensa. Mi ćemo sad pogledati kako je bilo na otvorenju. 20 ilustracija koje na maštovit i šaljiv način interpretiraju frankopansku baštinu postavljene su kao izložba na Korzu. Vjerujem da upravo na ovaj način možemo zainteresirati za našu rutu širu populaciju, a posebno one mlađe, tako da evo pozivam sve, a posebno one najmlađe i koje se u biti danas koriste najviše takvim ilustracijama, da pogledaju ovu našu izložbu na Korzu i da saznaju nešto više o kulturno-turističkoj ruti. Izložba je dio kulturno-turističke rute putovima Frankopana, čiji je cilj zaštititi kaštele od propadanja. Ali ne samo to, nego udahnuti život u njih i turističku kulturnu priču o našim Frankopanima, velikaškoj obitelji koja obilježila par stoljeća Hrvatske. Autor izložbe koja nosi naziv Navikon živik izgine pošteno je Vedran Klemens, jedan od najistaknutijih ilustratora svoje generacije. Ono što mi je drago da smo uključili domaće snage, naše umjetnike, koji su dali svoj obol ovoj kulturno-turističkoj ruti sa raznim projektima i programima. Izložba se na Korzu može razgledati do 2. svibnja. Maris. Isperite viruse i bakterije iz nosa. Thank you.
naša sljedeća gošća, Maja Stepančić, dobar dan. Dobar dan. Je ovdje zapravo u dvostrukoj ulozi, kao predsjednica Pustnog društva za metske maškare i zvončari i kao dopredsjednica udruge Palendar. Palendar, dobar dan još jedan put. Dobar dan. Znaš kako ljudi skupljaju markice, salvete, ja skupljam udruge. Dobro, ali ti ćeš sad lijepo najaviti šta su te udruge pripremile, pa ćemo mi krenuti najprije od subote. Pozvaćemo naše gledatelje na peti Craft Fest u gradu Grobniku. Dakle, hrana, pivo, glazba, ne može biti svega pomalo. Svega pomalo i to peti put. One preskočene su ono neke nezgodne godine, ali idemo mi u punom sastavu, u punom pogonu, kako smo i navikli. Naime, udruga Palendar u suradnji sa općinom Čavle i turističkom zajednicom općine Čavle i moram reći pod pokroviteljstvom županije. U subotu organizira peti Craft Fest u kaštelu grada Grobnika. Znači, okupit ćemo na jednom mjestu male pivare koji se trude, koji jako rade, neki su već bili, neki su novi, znači kombiniramo iz cijele Hrvatske, dakle od Međimurja, Zagreba, eto, stižu i naši neki lokalni. Kaštel grada Grobnika svake godine nešto se uređuje, to je ipak frankopanski kaštel, uvijek je još nešto novo za pogledat, pa se može, evo, ako baš niste od pive, a onda barem doći prošetat po kaštelom, tako je, prošetat i Vidikovac je novi, tako, ima što za pogledat. Početak svega je u 17 sati, planiramo do ponoći rastjerati one zadnje uporne, a kažem rastjerati jer će biti zabava, lani su se Old School Band pokazali kao jako dobar odabir, pa ćemo ove godine s njima reprizirati. Za gastro ponudu nema straha, udruga Palendar je. Zato i postojimo, da bi ponudili osim palente kompirice još neke divote. Ali s obzirom kako vam bude palenta, može se samo i palenta. Samo i nju, jel da? Da, to onako kažu, nekad bude ko dobar kolač. Osim pive, naravno, bit će uz ugostiteljski obrt centar, ugostiteljski objekat centar. Malo će se oni dislocirati, pa će nam pomoći, pa će biti evo i soka za djecu, kad ih dopeljate sa sobom. Ulaz je slobodan, kao što je slobodan ulaz na sva događanja u sklopu Proljeća na Čavja. Kako smo rekli, znači i koncerti, što god se događa, ulaz je slobodan. Vrlo jednostavno, pivu možete direktno kod pivara, oni svaki dolaze sa svojim šankom, sa svojim štandom. Nemate onu čašu kao vinari? Imamo krigu, doduše, da, to je malo je veća čaša, jedna lijepa krigla koja je sa oznakom Craft Festa, znači to možete kupiti na infopultu, pa onda s tom kriglicom šetati, ostaje vam dalje za sljedeću godinu ili kao suvenir negdje u konobi, ili onda od pivara do pivara, pa onda biti možda ekološki neosvješteni, pa je li trošiti do dodatno plastiku. Evo, ja savjetujem, uzmete si kriglu, pa ste mirni i za sljedeću godinu. Na primjer. Evo, to je što se tiče... Hoćemo nabrojati pivovare? Može. Evo, stiže nam Drivenik Brewery, King Brew, Paliska Brewery, pivovara Morčić, pivovara Podrum, Prigradska pivovara i pivovara Međimurski Lepi Dečki. A osim pive, da, bit će još tombola. Tombola. Pršut se može osvojiti. Može se osvojiti, da. Između ostalog, pršut, to kao glavna nagrada, cijena je te tombole simbolična, ali još neke dobre i slasne nagrade su tamo u nastavku. Tamo su i OPG i sa svojim proizvodima. Tako, bit će i OPG-a. Možda ne bude pršuta, ko što smo navikli, nekakva gužvica je u pršutani, ali bit će grobničkog sira, bit će udruga Vidov San sa svojim onim samo niklo bilje, pa obrađeno, pa dobre stvari. Ali oni nešto i kuhaju, spremaju, to se može i kušati. Pa mislim da će vjerojatno onako mazati nešto fino. Dobro bude. Evo, svakako treba doći, dakle, grad Grobnik, kaštel, od 17 subota od 17 sati nadalje. A onda, evo, nekako preporučamo da u subotu ne pretjeraju, jer ćemo najaviti jedno događanje u nedjelju i to na Zametu. Pa nije problem. Ako ih pretjeraju kao posjetitelji, mogu tek od 17 sati u nedjelju dolaziti. Dakle, ima vremena. Ne smiju pretjerati ovi koji će se truditi i koji će kuhati. Naime, Košarkaški klub Zamet i Pustno društvo Zametske maškare i zvončari, svaki za sebe onako poznati smo, ajmo reći, smo po
različitim aktivnostima, društveno angažiranim, humanitarnim. Znamo, košarkaški klub organizira gospodarske igre, obnovljeno je igralište košarkaško, jako puno se radi, pa onda onako malo su neke glave međusobno sjele, vjerojatno na nekom šanku, tijekom neke od tih aktivnosti, moguće čak i u ovom petom godišnjem dobu koje smo evo mi držali, pa je došla ideja zašto sad to ne bi bilo 4+1 godišnje doba, to naše peto. Dakle, to je za maškare zanimljivo, znači ne moraju ova ostala godišnja doba prespavat, znači ne biti aktivni. Ne, tako je, tako je. Pa uključeni smo već godinama, barem jedan dobar dio zvončara se uključuje i kroz kuhanje kotlića, kroz neke sportske igre i tako. Pa smo, evo, tih 4+1 godišnje doba, u plan je svakogodišnje doba jedna akcija. Dakle, jesen gospodarske igre, već je nekoliko puta bio doček nove godine, mimo dočeka nove godine, dakle ono nekoliko dana ranije. Ok, petogodišnje doba je naše. Za ljeto se planira nešto novo, tog još nije bilo. I evo, ovo je sad humanitarna proljeće. Onako, humanitarno, svi se bude, svi su od volje, svi su željni pomagati. Dakle, timovi za kuhanje su gotovi, ne možete se više prijaviti. Oni ne smiju previše u kaštelu Rada Grobnika pretjerati. Oni već od 10 kreću sa reckanjem kapule. Rekli smo, nema nikakvih blendera. Ako imate one male potegače, u redu, ali idemo po starinsku, rezanje kapule, rezanje svih sastavnica dobrog kotlića. Mislim da je 10 ekipa, bilo ih je još prijavljeno, ali ni prostorno više toliko se ne može. Žiri stiže oko 17 sati, kako to bi procijenio. Tako je. To su jake face. Tako iz kuharskog miljeja. Iz kuharskog miljeja. Bilo jako dobri i sposobni amateri, već dobri kuhari kotlića, pobjednici po drugim natjecanjima. Bilo ugostitelji, tako da i oni su se priključili akciji. Oni će isprobati kotliće, a za to vrijeme svi posjetitelji, evo, nedjelja ne treba kuhat, dođite već oko 5 i kupit ćete, donirat ćete za jedan kupon uz Palentu Kompiricu koja kuha udruga Palentar. Evo, sve smo spojili. Dobijete, izaberete jedan od kotlića, onako, koja vam se ekipa učini najsimpatičnija, možda najsposobnija obećati da je nešto sjajno skuhala i tako. Nema veze. Mislim da nitko ne bi trebao ostati gladan. Nakon što se završi kuhanje, prije nego što se proglase najbolji, stiže i glazbeni program. Eto, u ovoj humanitarki dva benda, mlađi bend, rekli bi nasljednici grupe Kolaž, Kožne jakne. Zatim proglašenje onog najbolje kotlića. Mislim, nestalo je sve u međuvremenu, već nestalo. Da, da. I nakon toga od 21 sat nadalje grupa Fiesta. Evo i oni su nam se uključili. Bitno je naglasiti... Kome idu sredstva? Tako je. Dakle, sredstva idu, dio sredstava ide košarkaškom klubu Zamet, koji već neko vrijeme uporno, marljivo i vrlo uspješno skuplja sredstva za kupovinu kombija. Naročito za juniore i za male, mlade košarkaše, da oni mogu putovati, jer su više nego sposobni. A dio sredstava, ovaj dio koji skupljaju zametske mačkare i zvončari, ide za udrugu Rijeka Down 21. Evo, tako da. Dakle, poziv našim gledateljima, ono što je zanimljivo, ne moraju možda onda kuhati čak 3 dana. Subota je znači na rješeno, grobniku rješeno, Palentari Palenta. Palentari opet ako slučajno kotlići ne budu dobri i na zametu. Znači tamo, bude li lijepo vrijeme, mogu negdje otići na proslavu 3. maja, tako da je za sva 3 dana. 1. maja. 1. maja za garantiranje. S obzirom na prognozu, možda taj 1. maj bude prebačen na 3. maj. Za 3. maj možda sam vidovita. Tako da, poziv, dođite u subotu u grad Grobnik, nedjelja zamet, bit ćete i humanitarni, što je zapravo najvažnije od svega. Majo, mi se vidimo, vjerujem, vrlo brzo, jer si ti u još nekim udrugama sa nekim novim informacijama. Hvala ti puno. Hvala na pozivu. Evo, mi smo stigli do kraja emisije. Ne propustite naš dnevnik sa najnovim informacijama u 18 sati. Doviđenja.